Pa meni nije toliko do diplome. Meni je bitno da ja naučim, da se ja mogu komotno osjećati i da mogu komotno razgovarati sa Njemcima. Moja profesija je široko primjenjiva u svijetu i znanjem jezika ću tu profesiju moći prakticirati bilo gdje znam taj jezik. Za vodnikovu sam čula usmenim putem preko prijateljice koja je ovdje učila njemački, tako da mi je nahvalila tu školu i objasnila način rada. Otkrio sam da je dobra škola, da mi baš odgovara mojim potrebama i željama i mom danjem razvoju u životu. Naravno da uživam, ne bi se upisala ovdje. Prvenstveno jer imam već dosta godina i vidim da se mozak mora razvijati i fizički i tjelesno. Sada momentalno s ovom profesoricom vrlo aktivan, moramo biti budni, pisati što se kaže, puno nas prisiljava pričati. Nekak ne budu zvala. Znam prenijeti znanje, to se valjda s tim rodiš. Samo za ovaj posao treba osim dara imati i mara. Puno se radi. Svoju profesoricu bi opisala kao vrlo aktivnu, živahnu, uvijek spremnu pomoći, koja zna procijeniti kada netko zna malo bolje, malo lošije, pa prema tome gradi to znanje dalje, svakome pojedinačno. Stalno smo zapravo inficirani tom želju za znanjem. Baš želimo saznati što više igara, što više postreka da naše đake podupiremo u govoru. Nakon svih škola koje su se otvorile, mislim da ćemo mi štrčeći opstati, jer nudimo ozbiljan rad i garantiramo ozbiljan uspjeh, siguran uspjeh.